1. rujna u Međimurje je stigla Clemence Bell, 21-godišnja volonterka iz predgrađa Pariza. Svestrana djevojka koja svira mandolinu, glumi i radi u Centru za mlade u rodnoj zemlji u Međimurju će do 30. lipnja iduće godine raditi na dobrobit ovdašnje zajednice. U suradnji s čakovečkom udrugom Zora, Clemence će sudjelovati u provođenju projekta Obilježi moj dan. Do sada sam imala puno interesantnih iskustava. Radila sam stvari koje do sada nikada nisam, poput branja grožđa. Jako sam puno naučila, iako sam ovdje tek tjedan dana. U 10 mjeseci koliko traje projekt, Clemence će provoditi brojne aktivnosti. Obilježit će se značajni datumi poput Međunarodnog dana volontera, Dana Roma, Međunarodnog dana žena, Dana borbe protiv AIDS-a i drugih. Usto će se uključiti u sve ostale aktivnosti Zore. Clemence će imati, znači već ima zapravo cijelo vrijeme trajanje svoje službe, potporu za svoje znači osobne potrebe i za privatno vrijeme, a s druge strane za vrijeme njezinog volontiranja u samoj organizaciji ima potporu za učenje, odnosno izvršavanje zadataka. Clemence je Međimurje, odnosno projekt Zore, odabrala iz baze Europskog volonterskog centra. Mladi Međimurci od 18 do 30 godina također se mogu javiti u Zoru i otputovati u jednu od 28 akreditiranih članica IVS-a. Volontiranjem mladi ljudi stječu nove vještine što utječe na njihov osobni i profesionalni razvoj. Trajanje volonterske službe je najduže 12 mjeseci. Sudjelovanje je besplatno, znači za sve volontere. Pokriveni su im troškovi smještaja, hrane, puta i zdravstvenog osiguranja za vrijeme trajanja službe, a dobivaju mjesečni džeparac. Smatram da je Europska volonterska služba odlična prilika za cjeloživotno učenje koje je drugačije nego ono u školama. Na taj način imate mogućnosti naučiti različite stvari na različite načine. Projekt Obilježi moj dan podržala je Europska komisija i za njegovo provođenje izdvojila 7.500 eura.